Danas ćemo obrađivati nastavnu jedinicu pod naslovom Umjetnost kao izvor znanja. Nakon što smo kazali da postoje četiri ključna izvora znanja i u prošlom susretu se bavili obradom prvog od ta četiri izvora, a to je teologija, odnosno Božja riječ. Danas ćemo se baviti umjetnošću koja predstavlja također jedan od četiri ključna izvora znanja. Umjetnost, kao što se može vidjeti iz samoga pojma, je izvedenica ili neka vrsta glagolske imenice od glagola umjeti, znati. Imati umijeće, odnosno vještinu. Biti umjetnik u banalnom smislu značenja ove riječi znači biti majstor nečega. U terminološkom smislu umjetnost je djelatnost kojom se izražava određeni vid izuzetnosti i nadprosječnosti. U kreaciji umjetničkog djela. U suštinskom smislu umjetnost je izraz kojim se preferira neposredna poruka duha ili duše. Umjetnost je poseban izraz, svojevrstan jezik, kojim umjetnik šalje poruku i pouku. Svakako da postoje zajedničke tačke vrijednosne ili principi koji se tiču svih vidova umjetnosti. Iako postoje različite vrste umjetnosti, umjetnika i umjetničkog djela. Od tih zajedničkih tačaka izdvojili smo ključne četiri. I definirali kao osnovni principi umjetnosti ili uslovi, odnosno konstituenti umjetničkog djela da bi ono bilo priznato kao takvo. Drugim riječima, da bi umjetničko djelo bilo prihvaćeno u svojoj originalnosti, punoći i vrijednosti, to umjetničko djelo treba da ispunjava četiri osnovna uslova. Odnosno da u sebi sadrži četiri osnovna uslova. Prvi od tih uslova je etika ili etička dimenzija umjetničkog djela.
To znači da u svojoj pouci ili poruci umjetničko djelo neizbježno, neizostavno sadrži uputu, poziv ili podsticaj na univerzalne, uobičajene, potvrđene i nesporne ljudske vrijednosti. To je ono što na neki način predstavlja suštinu umjetničkoga djela. Drugim riječima, ukoliko umjetničko djelo nema ovu dimenziju, ono je manjkavo. A ukoliko umjetničko djelo ili nešto što preferira da bude umjetničko djelo poziva na nešto što je suprotno od etike i etičkih ljudskih vrijednosti, nešto što je destruktivno za te vrijednosti, onda je ono kvazi umjetničko djelo. Ovo je jako važno da znate, zato što danas jako mnogo ima kvazi umjetničkih djela. Nešto što se predstavlja kao umjetničko djelo, a u stvari je djelo koje liči na umjetničko djelo, međutim suštinski je destruktivno i suprotstavljeno osnovnim vrijednostima umjetnosti. Dakle, drugim riječima, umjetničko djelo bez etičke vrijednosti i dubine je bezvrijedno. Jer umjetničko djelo je izraz bogatstva ili raskoši duha čovjeka. I ono podrazumijeva doprinos ljudskosti. I ukoliko ta umjetnička kreacija ima destrukciju ljudskosti, onda ona je u suprotnosti sa sopstvenim smislom. I zato ne može niti biti prihvaćena kao umjetničko djelo, kao pravo umjetničko djelo, niti može vršiti ulogu umjetničkoga djela. Pored etike ili drugi princip umjetnosti jeste estetika. Dakle, ljepota. Za većinu, da kažemo, i profesionalnih i amaterskih kritičara ili analitičara umjetnosti, ovo je najbitniji aspekt ili najbitniji princip umjetnosti. Čak za mnoge je ovo bitniji od ovog prvog, koji je suština umjetnosti. Ali mi smatramo da je bez ovog umjetnost potpuno besmislena. Za mnoge je dovoljno da umjetničko djelo ispunjava uslov estetike, da je lijepo, da ima neki aspekt ljepote. Naravno, to je površina umjetničkog djela i estetika je nezaobilazna. Ona je pored u umjetničkom djelu veoma važna. Jer zapravo umijeće, stepen nijansiranosti umijeća, to znači kvalitet u umjetnosti, u tom dijelu se u značajnoj mjeri vaga prema njegovoj ljepoti, odnosno prema njegovoj estetici. Tako da možemo komotno kazati da je estetika konstitutivni dio umjetnosti, da je neizbježna i da ona, da bez nje umjetničko djelo nije umjetničko djelo. Ono može biti neko djelo, može biti korisno djelo. Mnogo je djela koja su korisna, ali nisu umjetnička. To ne znači da su bezvrijedna, ali nisu umjetnička. Jer umjetnost podrazumijeva izuzetnost u ovim principima o
kojima ovoga trenutka govorimo. Znači, biti umjetnik u načelu znači imati osjećaj za ljepotu. E sada, za neke je to samo površna ljepota ili estetika, ono što je izraz koji se odmah vidi, ali za one koji dublje promišljaju, i etika umjetničkog dijela je ljepota, ali unutrašnjosti. I zato vi kada ove parametre ne morate primjenjivati samo na umjetničkom dijelu. I na drugim pojavama se ovi parametri mogu primijeniti. Čak i kod ljudi. Imate ljudi koji imaju lijepu vanjštinu, ali njihova unutrašnjost u moralnom, etičkom, kulturnom, mentalnom, karakternom smislu je ružna. I onda vam se u nekom trenutku i ta vanjska ljepota smuči. Ili bar nema onu vrijednost koju bi imala kao kada bi je pratila unutarnja ljepota. I zato je sklad ljepote, ne samo u umjetničkom dijelu, već i kod čovjeka, upravo u harmoniji između vanjske ljepote koja se zove estetika ili estetika površine i unutarnje ljepote koja se zove etika ili estetika dubine. Dakle, to je idealni spoj ili sklop ili odnos gdje imamo i estetiku površine i estetiku dubine i ljepotu vanjskoga i ljepotu unutarnjeg. Nažalost, što više se ljudi gube u svom životu u odnosu na prave vrijednosti, na duhovne vrijednosti, na etičke vrijednosti, onda manje imaju osjećaj, znanje i odgovornost za unutarnju ljepotu. Zato danas imate ovaj totalni poremećaj koga smo pominjali na jednom od naših prošlih susreta u pogledu estetske glorifikacije sopstvene vanjštine i pokušaja da se ta vanjština dovede do neke perfekcije. Tako da ta, naravno, se i tu izgubi orijentacija, pa to postane potpuna deformacija. Znači, danas to, ako pogledate tu ponudu nekakve izuzetne ljepote kod ženskog svijeta danas, vi imate prosto šablon. Svi imaju nos kao Michael Jackson, svi imaju usne kao šatka, patka i tako dalje. Znači, imate jedan potpuni poremećaj, potpuni, čak i suštinski, estetski poremećaj u pogledu mjere. U pogledu mjere. Ali ono što još gore jeste da je to sve na potpunoj dezorijentaciji ili gubljenju osjećaja za vrijednost unutarnje ljepote. Prema tome, dakle, to je jako važno da se ima, naravno mi sada govorimo o ovim aspektima kroz analizu principa umjetnosti, odnosno umjetničkog djela, ali, dakle, to se odnosi i na druge standarde ljepote u pojavnom svijetu. Posebno je bitna kada su u pitanju ljudi, zato što je svakome bitna ljepota. Mislim, to je nešto što je dio čovjeka. To je dio čovjeka. Samo pitanje je da li se ljepota vrednuje sa svim onim što ona jeste, sa svojom i površinom i dubinom, ili je samo u pitanju površna ljepota. E sada, imate ono, u narodu se kaže, o ukusima se ne raspravlja. To je tačno. Znači, sad je pitanje ljepote nije uvijek objektivizirano. Ne postoji, postoje neki standardi ljepote kroz ljudsku povijest, na primjer. I oni se nisu čak mnogo promijenili tamo gdje je ostala originalnost. Međutim, u ličnoj percepciji to ne mora da znači da je tako. Ne mora da znači da je tako. Imate, kad se neko zaljubi, ne vidi ni ništa, ono što kažu. I kad mu majka kaže kako te Bog očere pored očiju, da je nađe ovakvu ružnu, naravno sve krvi se nikad ne sviđa snaha, jel? Ili bar rijetko.
I onda ovaj, on kaže, majko, da je ti vidiš mojim očima, onda bi, ona je najljepša na svijetu. Dakle, to je, naravno, to je krajni osjećaj zaljubljenosti, ali i mimo toga pitanje osjećaja za ljepotu ili percepcije ljepote ili vrednovanja ljepote je subjektivno pitanje. Nešto je za nekoga lijepo, ne može biti nešto što je lijepo, inače za nekoga bi družno, ali ne mora biti dovoljno lijepo. Znači, prosto je to pitanje subjektivnog osjećaja. E sada, taj subjektivni osjećaj nije samo pitanje ukusa. Jeste implicitno, ali i to pitanje ukusa se ne formira samo po nekom instiktu. Pitanje ukusa je pitanje duha čovjeka. Znači, imate ljude koji vole da se šale, a ne znaju. Ispriča vici, ljudi mu se smiju na mobu, onako sramota i da mu se baš ni malo ne smiju, nego onako malo ha ha ha, ono nije smiješno, ne zato što vic nije smiješno, nego on ne zna da ga ispriča. To je pitanje, to je razlika između duhovitosti i neduhovitosti. A sposobnost duhovitosti ne znači da volite da pričate viceve. Ne. To znači da imate slojevitu dušu. To znači bogatstvo duha. To znači osjećaj za estetiku u nijansama duhovnosti. E to je zapravo duhovitost. To je ljepota duha. To je duhovitost. I zato ne može svako da bude duhovit. Da biste bili duhovit, morate biti izuzetno i mentalno, i emocionalno, i duševno inteligentni. I ne samo mentalno inteligentni. Imate ljudi mentalno inteligentne veoma, ali duševno tupavi ko buzdola. Znači, on tamo razumije igra, zna da igra šaha, zna kompjutere, zna ono, ne zna na vrata da potrefi, uvijek zakači jednu stranu. Dakle, to su različiti aspekti inteligencije, jel? Ali duhovitost podrazumijeva generalno slojevitu inteligenciju, a suštinski inteligenciju duha. Dakle, to je ono što je bitno da bi neko bio duhovit i to je onda ljepota duha. Dakle, tako da je to pitanje ocjene estetike je relativno. Ono ima neki svoj generalni standard, ali je u nijansama relativno. Nešto što je za nekoga lijepo, za drugog nije lijepo. Što ne znači da je ružno, ali nije lijepo, nije dovoljno lijepo. Dakle, to je prosto pitanje percepcije. Drugo, šta je razlika između estetike i kiča? Znači, i kič ima neku svoju vrstu ljepote. Kič je ona najpovršnija vrsta ljepote. Ili takozvana trenutačna, kratkotrajna ljepota. Kič se uvijek dopadne u trenutku. I onda kako vrijeme odmiče, on vas počne smarati, zamarati, tako dalje. Kome se kič dopada? Ponovno, ko je prvo estetski plitak, duhovno isto jednostavan, banalan, takvima se dopada kič. Bilo da u pitanju vizualni kič, bilo da u pitanju programski kič. I onda ako hoćete da izvagate dušu ili slojevitost ili osjećaj za estetiku duše kod ljudi, ne morate da im vodite na gastroskopiju, nego dovoljno je da vidite šta im se sviđa. I onda, ako vidite da neko prati realitije, da mu je zanimljivo ono tamo takmičenje za pjevače, pjevačice, to je pustinja živa u duši, to je. Taj ti je ono još centimetari ala hajvan, što bi se reklo, u duhovnom smislu. Znači, to odmah bješte od toga, preće vam, jer tu glupost je prelazna, da znate. To navikneš se i to navakat. Nisi bio glup, ali ni ne znaš da si postao, ali već jesi. Tako da bježi, čim to vidiš, čim vidiš tu pustinju, bježi od toga, bježi, čuvaj se, bolje idi u šumu, bolje tamo zviždi nešto, ganja i vrapce, nešto, sve manji problem. Znači, ovo vidiš, zadruga, ono, bježi od toga, to je patologija,
tome ne može da pomogne ni doktor, ni hođa, ni hamajlija, ni rukija, ni hidžama, nemam spasa. Tome nema spasa. Tome toga će jedino zemlja crna kad proguta, ona će da ga izliječi. Azrael, onaj melek za dušu, on ga spašava, nema ništa. Šalje ga na dalju preradu. Dakle, to je pitanje ljepote duha. Nažalost, mi se nalazimo u teškom stanju po tom pitanju. Mene skoro sreo onaj vlasnik Pinka, Pink televizija, i da mi se pohvali, ja sam se zamalo okamenio. On čak mi se zahvaljuje kako mu je najveća gledanost Zadruge u Pazaru. Ja jedva potref i zamalo zaboravi da li sam došao ili otišao, ne znam gdje ću, čoveče. Zgrozih se, mislim, taj naš jadni narod koji se fali, kako smo dobri ljudi, dobri nema, bolji muslimani, jadni, Boga mi halo. Dakle, to su parametri koji pokazuju siromaštvo, bijedu duha, nedostatak osjećaja za ljepotu, za vrijednost, za etiku, estetiku i tako. Naravno, ne možemo mi stići da spašavamo svijet, nismo ni dužni, ali minimum koji jesmo jeste da spašavamo sebe i svoju dušu, da ne potonemo na... I onda se čudimo, mislim, sutra se čudiš što ti je dijete, mislim, poluretardirano, Bože mo, prosti, ne od Boga, no od roditelja. I onda ti proizvodiš neke generacije koje su, da Bog sačuva, gledaš ga ono po ovim, na sistematski prođe ko normalan, znaš, ali ovam u životu ništa, ništa. Do 40. godine dijete, od 40. starac. Što pa vadi mu majka ličnu kartu cijel život, nesposoban, spava do podne, onako, sava, ne zna se umije, ono, umjesto umivanja treba mu gruhanje, a kao ne umivanje, mislim, to je... I onda, naravno, sutradan, šta od toga očekuješ da ti taj nosi porodicu? Da ti? I onda to se gomila generacija na generaciju. I onda tu vidiš bleje, muču po trotoaru. Čudiš se onda zašto te porobljavaju, zašto od tebe prave obično roblje, zašto te ponižavaju, zašto si nesvjestan kulturno, politički. Pa naravno, zato što si pogrešno rođen, pogrešno rastao, pogrešno vaspitavan, pogrešno učio i tako dalje. Sve pogrešno. Dodaj te sadržaje medijske, sad još je to dostupnije, ovo, telefoni, igrice. Te vidiš, čovjek posjedio buljici, odan igra igrice. Šta ćeš mu, čoveče, umjesto izvedeš ga na livadu i svežeš ga za kolac, nek pase travu, to je korisnije, zdravije, organsko. Dakle, to su sve odrazi ili izrazi određenih ambisa ili provalija u duši, estetskih poremećaja duše, gubljenja ljepote duše. Treći aspekt, ili treći princip umjetnosti, umjetničkog djela jeste mudrost. Mudrost. A to je još jedan aspekt ljepote, ali ovaj put ljepote uma. Znači, umjetničko djelo treba da bude šifrarnik raznih aspekata ljepote. Prvi aspekt je ljepota duše, odnosno ljudskosti, etike, ili ljepota dubine. Drugi aspekt je ljepota površine. Treći aspekt je ljepota uma, odnosno pameti ili razuma. Znači, umjetničko djelo treba ili mora da sadrži pouku koja ima u sebi mudrost, koja je mudra. I ne može biti pravi umjetnik ko nema u sebi mudrosti. Naravno, danas je to poremećeno. Danas, kaže, on sad onako udare, ma on je, kaže, umjetnik, ma kakav crni umjetnik, ovaj ti je iščašen skroz. Zato što su razne stvari unijete u umjetnost, ovo navodno od filmske, ove dramske, ne znam, instalacije, znaš, instalacije, ono, znaš, napravi nekog, i tako dalje. Dakle, to su razni aspekti kvazi umjetnosti koji su danas u posljedicama pustoši duše. Traže se novi oblici izraza čovjeka koji bi se nazvali umjetnost s jedne strane, a s druge strane u namjeri da se to sve učini profitnim. Jer nije isto da vi kažete da je film obična industrija propagande ili kad kažete da je to umjetnost.
pa onda od filmadžija pravite kao umjetnike, pa onda tako nešto. A u stvari tu se zarađuju milioni, desetine, stotine miliona i tako dalje. Znači, jedna industrija se pretvara kao umjetnosti, hem se plaća, hem se tretira višom vrstom kreacije koja se zove umjetnost. To je u stvari sve pseudo ili kvazi umjetnost. Naravno, ne ni svaki film, ne ni svaka drama, ne ni svaka ta televizijska produkcija, ukoliko i ona sadrži ove elemente umjetnosti o kojima mi govorimo, ona može se smatrati umjetnošću. Ne mora biti ona vrhunska umjetnost, jer film ne može biti vrhunska umjetnost, jer on je onako jedna produkcija, da kažemo, industrijska. Ali može imati, ukoliko sadrži dimenziju etike, estetike, mudrosti, pouke, postoje takvi filmovi, ali većina ih je jeftina zabava, proizvodnja ugođaja u trenutku i naravno što će da dobro proda taj film i profit koga proizvođač i akteri od toga imaju. Dakle, estetika uma je ono što bi moralo svako umjetničko djelo u određenoj mjeri da ima, da bi bilo priznato i prihvaćeno kao umjetničko djelo. I četvrti princip, ili četvrti, dakle, aspekt umjetničkog djela ili umjetnosti općenito jeste emocija. Neki smatraju da emocija nije nužni dio umjetničkog djela, već da je ukrasni dio umjetničkog djela. Emocija je ta koja predstavlja na umjetničkom djelu je kao neka vrsta šlaga na torti, kao ukrasni dio koji uljepšava umjetničko djelo, čini ga zanimljivim, intenzivnijim, dinamičnijim. Zato imate, znači, knjigu, roman, poeziju koja ima jači umjetnički naboj, ona vas privuče više nego ona koja nema umjetnički naboj. Dakle, to je, definitivno to jeste i može biti veoma važan element umjetničkog djela, ali ne i nužan, nije neophodan. Dakle, sa ova četiri principa, umjetničko djelo je ispunjeno i možete komotno ga smatrati kvalitetnim umjetničkim djelom ili kvalitetnom umjetničkom kreacijom. E sada, postoje razni vidovi umjetnosti. Međutim, ono što je nesporno na vrhu ljestvice umjetničke kreacije čovjeka jeste umjetnost riječi ili riječju. Postoje pored toga i druge vidove umjetnosti o čemu ćemo nešto kazati, ali definitivno umjetnost riječju je nešto što je apsolutna ekskluziva čovjeka. Znači, čovjek u nekim drugim vidovima umjetnosti ima konkurenciju. Međutim, u riječi je apsolutno van konkurencije. Dakle, u lepezi priznatih vidova umjetnosti, znači pored umjetnosti riječju, što se u našoj formulaciji naziva književnošću, dakle, književnost je umjetnost riječju koja opet ima svoje grane i svoje vidove, ali postoji i umjetnost slike, bilo da je u pitanju slikarstvo, skulptura ili video, audio-vizualni ni produkt ili produkcije umjetnosti koje smo malo prije pomenuti u svojstvu filma ili tome slično. Postoji naravno i muzika kao izraz umjetnosti. Ali u svim ovim drugim vidovima umjetnosti vi imate negdje u prirodi konkurenciju čovjeku. Znači,
Nekada ćete naći u prirodi neki pejzaž, ne znam, zimski, proljećni, ljetni, jesenji, da je toliko lijep da ne može ni jedan umjetnik, slikar, likovni umjetnik da naslika tako nešto. A to je nastalo ne kao kreacija, mislim, jeste to sve Božja kreacija, ali kad pada snijeg nije to sad neka umjetnička kreacija, ali prosto se napravi splet vizualnih efekata pod tim snijegom, pa ugrije sunce, pa su tu grane, pa su tu susreti svih tih, dakle, vizualnih efekata i to bude perfektno umjetničko djelo, a nastalo je jednim prirodnim procesom koji se zove padanje snijega, je li tako? A ne nekakvom umjetničkom kreacijom čovjeka. Znači, tu se umjetnik može osjetiti neprijatno, da je, eto, padao snijeg i nastala je pejzaž, odnosno panorama ili pojava, koja je ljepša i efektnija od onog što on slika možda dva mjeseca, je li tako? Tako da on ima tu, znači, u slikarstvu imate konkurenciju. Drugo, ne samo kada je u pitanju taj vid konkurencije, nego imate na primjer sada u napretku tehnologije, već imate kompjuterske mašine koje slikaju. I sad već imate sposobnost tih mašina da naslikaju umjetničku sliku, da autor određene slike ne može da je razlikuje. Znači, urade mu takav plagijat, mašinski, kompjuterski, dovedu autora i on gleda i ne zna koja je njegova, koju je napravio kompjuter. Znači, čovjek je to dobio konkurenciju i to ne je sad više kroz prirodni proces Božjeg stvaranja ili toka u prirodi, nego čak od mrtve prirode koja se zove mašina, tako. I to je već neka vrsta ugrožavanja umjetnosti ili umjetničke ekskluzive čovjeka. Imate, na primjer, u muzici je to još izraženije. Znači, ta produkcija kreacije umjetničke ili muzičke kreacije kroz kompjutere, kroz mašine. I danas imate mogućnost da se, na primjer, napravi muzika, i to ne samo muzika, nego i glas pjevača koji je umro prije 30 godina. I napravite novu pjesmu sa njegovim glasom i čovjek umro prije 30 godina. Znači, tu već imamo, znači, gubljenje ljudske ekskluzive u umjetnosti. Međutim, evo, uz ta tri primjera koja sam naveo, znači, može ljudska civilizacija da živi i živeće do sudnjeg dana, koliko god to bilo godina, hiljada, stotina, Bog zna koliko će to da bude, ali nikad se neće desiti da čovjek dobije konkurenciju, bilo u tehnologiji ili u prirodi, u riječi, u kreaciji riječi. Ili evo, kad je u pitanju pjesma ili muzička sposobnost, ne kaže se pjeva kao Pavarotti, nego se kaže pjeva kao Slavuj. Što znači da Slavuj pjeva bolje od Pavarotija i od ovih naših čurki, gusaka sa estrade. Dakle, šta to znači? Znači da simbol pjesme je životinja. I to je jedna mala, pernata životinja, ptičica koja se zove Slavuj. Znači, ona je kroz povijest i iskustvo ljudske kulture, ona je simbol ljepote pjesme. Kad neko hoćete poetski da pohvalite, kažete pjeva kao Slavuj, a ne pjeva kao najbolji neki pjevač na svijetu, je li tako? Prema tome, čovjek ima, znači, u muzičkim potencijalima konkurenciju u životinji kao biću koje nema uma i razuma. Tako da mu nije baš prijatno što može životinja da bude bolja od njega, ali tako. Dakle, to su pokazatelji da u tim aspektima umjetnosti čovjek nema ekskluzivu. Ali ponavljam, nikada se neće desiti da se izmisli mašina koja će napraviti dobru poeziju. Nema šanse. Nikada. Znači, nikad se neće desiti da, ili da se pojavi u prirodi neko biće, ili neki splet okolnosti, ili neki proces iz kog nastaje dobra poezija, ili dobar roman, tekst, riječ.
to se nikada neće desiti. Dakle, čovjek, zato čovjek ima ekskluzivu u umjetnosti riječima. On je tu potpuno počašćen, van konkurencije. Nema konkurencije. I zato je nesporno riječ, odnosno književnost, na prvom mjestu umjetnosti. Znači, to treba da znate. Što ne znači da ove druge pojave nisu umjetnost. Evo, vidite, mi imamo salu, u njoj ima svega osim književnosti. Ali pošto ste vi živa književnost, onda vi upotpunjujete ovu salu sa svim oblicima, vi ste hodajuća književnost. Dakle, svim oblicima umjetnosti. Dakle, to je ono što je nesporno. Naravno, unutar književnosti postoje različiti izrazi književnosti, od kratke priče, novele, romana, raznih vidova proze, eseja i svega drugoga, sličnoga, i na koncu imate poeziju. Unutar književnosti poezija je kraljica književnosti. A književnost je kraljica umjetnosti. Znači, najviši, najjači književnici se mogu baviti poezijom. Naravno, njih je jako malo. Kvalitetnih pjesnika je jako malo. Kroz cijelu ljudsku historiju, ne samo sada ih nema nikako skoro, ali kroz historiju ih je jako malo. Ima mnogo pokušaja, mnogo ima tih koji piskaraju pjesmice, ali to nije poezija, mislim, to je daleko od poezije. Pogotovo kvalitetna poezija, znači možete, kroz historiju možete na rukama da izbrojite velike pjesnike. Kroz cijelu ljudsku historiju. E sad, kada pada duh kulture, kao što je sada, kada ovlada materializam i materijalna kultura, kada se kultura biologizira, kada je ljudima bitno da uživaju, jedu, da im bude lijepo njihovom tijelu, onda pada, još više pada moć kreacije poezije, odnosno riječi općenito, a poezija je ta koja je prva žrtva. I onda vidite taj poremećaj u svijetu danas i kod tih nagrada, pa imate te promašaje. Nobelova nagrada za književnost je jedna od najprestižnijih u svijetu, ili najprestižnija čak po parametrima materijalne naknade i nagrade itd. Ali oni su, recimo, u zadnjih nekog godina takve promašaje pravili da je to postala sramota za cijeli svijet. Jedan promašaj se desio prije 4 godine, kada je jedan rok pjevač dobio Nobelovu nagradu za književnost, nije za muziku, nego za književnost. Pazite, Bob Dylan, vjerojatno ste to čuli, ko to prati, lik je, uopšte nije pjesnik, gitarista, rock pjevač. I onda dobio tu nagradu, jedva su ga našli, čovjek negdje na drogiran, tamo bio, ko ne mogu da ga nađu. Nedelju dana ga tražili da mu kažu da je dobio nagradu. I onda ga razdrogirali malo, tirali ga da pije rasola, da dođe sebi. I čovjek kaže, ja Nobelova dajte, ljudi, ne vjerujem, misli, šegaju se sa njim, znaš. Tako da to je neki pokušaj nekog sada širenja te lepeze. U stvari, to je priznanje pustoši u umjetnosti i u književnosti i u poeziji. Pa daj onda, hajde proširi kao to, pa ćemo tako nešto. Onda, prije 2 godine isto još jedan peh se desio, o čemu sam ja nešto i pisao i tako, kada je taj Peter Handke, jedan fašista, nacista, nacionalista, mrzitelj, koji je tako, čija je i sama književnost puna šovinizma i mržnje, dobio Nobelovu nagradu za književnost. Dakle, to su pokazatelji koliko ljudska civilizacija je sada opustošena u svojoj, dakle, kulturi, da živimo u nekom postkulturnom vremenu i društvu, gdje su ljudi postali životinje koje, ma je samo bitno da se materijalno zadovolje, ili bar da pokušaju da se zadovolje. Naprimjer, Francuska je smatrana najvećim potencijalom kulture još od vremena prosvjetiteljstva do danas. Pariz je bio neka vrsta metropole kulture i tako dalje. Francuska nije imala
zadnjih 10 godina, znači, nijedne, pošto su svake godine se dodjeljuje nagrada za književnost, Nobelova nagrada za književnost, Francuska 10 godina nije imala domicilnog Francuza, znači rođenog Francuza, kao kandidata za Nobelovu nagradu. Nije mogli da ga kandiduje, nego su to uglavnom bili Afrikanci, Balkanci, Japanci, ne znam tako, neko sa strane i to. Znači, to je pokazatelj koliko je zapadna civilizacija koja se biologizirala, materializirala, dakle, koliko je ona ostala bez dakle, soka, bez potencijala, bez kapaciteta kulture i pogotovo umjetnosti i umjetničke kreacije. Ali bez obzira na to šta god da bilo, kako bilo, kako god srljala ljudska civilizacija, riječ će ostati na vrhu liste kvaliteta u umjetnosti. Naravno da svi ovi drugi aspekti umjetnosti imaju dakle, svoju težinu. I nije slučajno da od svih tih nagrada Nobelovih iz umjetnosti je samo književnost. Ne postoji Nobelova nagrada za slikarstvo, za muziku, postoji Nobelova nagrada za medicinu, za fiziku, za matematiku, za ekonomiju i od umjetničkih polja samo za književnost. Što je zapravo jedan od pokazatelja da je u to doba kad je uspostavljeno, ovo drugo je bilo čak i sporno kao umjetnost. Slikarstvo je pa negdje do 19. vijeka smatrano kao zanat. Znaš, oni su više ovako bili kao moleri da nacrtaju nešto, da tako to ukrase prostor i tako. Ili u najmanju ruku su bili priznati kao primjedni umjetnosti, umjetnici koji nešto treba da uljepšaju, je li tako? Znači, te kasnije, već u 19. vijeku, se slikarstvo priznaje kao umjetnost. Muzika isto, muzika je jako kasno priznata kao umjetnost. Ona je bila zabava. To je bila zabava, mislim, ono, ljudi koji se bavili muzikom, to su najčešće bili cigani, tako, neki dokoni ljudi koji su zabavljali narod, tako malo zarađivali para, jeli. I tek je kasno i ona priznata kao ozbiljna umjetnost. Ali književnost je od vajkada, znači ona je kroz cijelu ljudsku povijest bila ono ključna odrednica književnosti. Još jednu stvar koju smo možda trebali kazati na početku, a tiče se dakle umjetnosti. Šta je neophodno? Šta je to neophodno da neko ima kod sebe da bi uopće pokušao biti umjetnik ili da bi na neki način zakoračio u svijet umjetnosti? Da li svako može da bude umjetnik? Ne može. Ne može. Zato mi danas imamo, recimo, nisu svi studenti književnosti književnici. Kao što nisu ni svi studenti umjetnosti umjetnici. Je li tako? Znači, kad slikar u pitanju, od 50 slikara koji završe likovnu umjetnost, 49 su nastavnici likovne umjetnosti, a jedan je umjetnik, otprilike. Tako je to. Isto i u književnosti. Znači, biti profesor književnosti ne znači biti književnik. Znači, šta je onda to? Znači, da li je uslov diploma? Nije. Nije, ne piše među uslove za umjetnike, ne piše diploma. Nego, šta je potrebno? Potrebna je jedna ključna stvar, a to je dar, odnosno talenat. Dakle, osnovni uslov da bi neko bio umjetnik jeste da je talentovan za određenu umjetnost. Kako se pribavlja talenat? Da li se pribavlja, ne pribavlja? S talentom se rađa. Talenat je dar. A pošto dar ne postoji bez darodavca, ko je onda darodavac? Darodavac je Bog. Samo Bog. Želešanu, uzvišen. Kao stvoritelj koji stvara čovjek, on odluči kome će da utisne i talent. To ne može se nauči, da se kupi, da se bilo šta. Šta se onda dešava sa umjetnicima u pokušaju koji nisu talentovani? Pa oni postanu fini zanatlije. Znači, neće izgubiti niko ako studira umjetnost, a nije talentovan. On će nešto naučiti i bit će koristan. Ali ne može postati veliki umjetnik. Dakle, to nemoj da se zanosi,
I naravno, nemoj da troši sad cijeli život na to da pokušava i da se traumira da bude veliki umjetnik, je li tako? Istina, tu se prave velike greške danas u odgojnom sistemu roditelja prema djeci, gdje roditelji umisle da dijete ima neki talent i onda ga grdni na silu tjeraju, ne može to, ono, ne ide, jel? Za uspjeh čovjeka u bilo kom segmentu, najbitnije je prepoznat talent kod sebe. Svako je talentovan za nešto. Ne mora biti za umjetnost. Ali ne postoji čovjek bez talenta. Zapamtite to zauvijek. Bog je kao stvoritelj dao svakome neki talent. Čak mnogima je dao više talenta. Ne postoji čovjek bez talenta. Prosto ne postoji. Znači, ako je elementarno pametan, ili da kažem još konkretnije normalan, svaki čovjek ima neki talent. Samo pitanje je da li će imati dovoljno svijesti i pronicljivosti da prepozna talent kod sebe. I najveći problem je ta nepravednost prema sebi ili površnost da se prepozna talent. I mnogi ljudi tu pogube se u životu jer nisu svoj talent prepoznali, onda se forsiraju tamo za šta nemaju talent, a ovamo za šta imaju talent im kržlja, zaostaje im to. I onda gube. I kad govorim o talentu, ne mislim samo na umjetničke talente. Bilo koje talente, profesionalne talente, to je jako bitno pogoditi. Jer imate ljudi, naš roditelj hoće da on bude, ne znam, informatičar, ali on nije talentiran za informatiku, ali jeste za pravo, jeste za psihologiju, jeste za nešto drugo i tako dalje. Dakle, to je ključno, naravno i sa pozicije roditelja, ali još važnije kod sebe prepoznati talent i pokušati se uskladiti u obrazovnom procesu prema svom talentu. Ali, vraćamo se na umjetnost, kod umjetnosti, kod umjetnika je talent ključ. On je polazište. On je upravo ta linija koja od umjetnosti pravi izvor znanja. Nije to pitanje same kreacije, nego talent je ključna linija, ključni dovod u bunar koji se zove umjetnost kao izvor znanja. Jer da nije tog dara Božijeg, taj umjetnik ne bi znao čitati Božje poruke. Jer šta u stvari radi umjetnik? On kroz svoj talent čita Božje poruke i znakove oko sebe i u sebi. U mikro i makro svijetu i stavlja ih u tekst, stavlja ih na platno, stavlja ih u svoju umjetničku kreaciju. To radi umjetnik. I on vrši neku vrstu interpretacije Božje poruke kroz onu etičku, estetsku, mudrosnu i emocionalnu dimenziju. Dakle, to zapravo radi umjetnik. E sada, znači, prvi uslov da bi umjetnik bio umjetnikom jeste da ima talent, da je talentiran. Drugo pitanje, da li talent stalno radi? Ne radi. Talent postoji kao osobina, ali nije on uvijek aktivan. Dakle, šta onda? Pitanje koje glasi. Da li umjetnik može svakog trenutka da kreira umjetničko djelo? Ne može. Ne može. Šta mu je potrebno, pored talenta? Da čujem? Inspiracija, bravo. Inspiracija. Motivacija je i umjetnička i van umjetnička kategorija. Inspiracija. U redu je, u redu je. Zapamtit ćemo za ocjenu, u redu. Dakle, inspiracija je aktiviranost talenta. Ili aktivni aspekt talenta je inspiracija. Prema tome, kad umjetnik koji je talentovan ima inspiraciju, on može umjetnički da kreira. Na bilo kom polju, na onom polju na kom on kreira. Kad nema inspiraciju, ne može. Sve je to lijepo. Znači, ne možete dođete kod pjesnika i kažete, hajde mi napiši pjesmu. Može onda, naš krava, uvijek nešto, ali da bi to bilo u svojoj punoći umjetnosti umjetničkog djela, ne može. Potrebno je, znači, da procirkuliše. To je kao kad imate, ne znam, televizor ili neki aparat koji je uključen i isključen. Znači, on i kad je isključen, on se isto tako zove, je li tako? Ali tek kada antena proradi, kada signal dobije, ili kod telefona imate, nema signala, ima signala, a sve drugo je ispravno, ali nema signala, je li tako? E, to je i sa umjetnikom. Znači, mora ono vrti se ovako, pa dođe mu signal. E,
Kad mu dođe signal, znači proradila mu je inspiracija, proradila mu je inspiracija i on tada može umjetnički da kreira. Prema tome, to je ono što zapravo umjetnika čini on je, znači, talenat bez inspiracije je pasivan talenat. Talenat sa inspiracijom je aktivan talenat i aktivan talenat kreira, odnosno daje umjetničke rezultate. Eto, toliko, ovo je ono što je najbitnije, a tiče se naše današnje nastavne jedinice. Ima li neko nešto da pita? Da čujem. Štedeo sam vas i štitio dva puta, treći puta. Moramo da... Evo, imamo gore jednu ruku. Pošaljite mikrofon. Selam alejkum. Kako slikarstvo može uticati na književnost? Kako slikarstvo može uticati na književnost? Nisam čuo drugu riječ ponovo. Književnost. Ne, drugu riječ. Kako se? Slikarstvo. Slikarstvo na književnost. Ovako, dakle, postoje rijetki umjetnici, sjedite, rijetki umjetnici koji imaju više vidova umjetničke darovitosti. I književnici i slikari, njih jako rijetko, jako malo. Znači, ne zato što je malo tih koji imaju oba talenta, već zato što oni koji su književno daroviti, oni smatraju da je slikarstvo niža vrsta i neće se baviti time. Ima jedan živi umjetnik koji ima kapaciteta da bude i slikar i književnik, a to je naš akademik Fatmir Bači. I evo, imate priliku, ko želi može doći na izložbu i promociju knjige, koja će se održati 12. ovog mjeseca, sljedeći petak, na Fakultetu za islamske studije. Imaćemo promociju njegove knjige eseja, jedna od najkvalitetnijih koja se pojavila iz te branše, i njegovu izložbu slika. Znači, to je jako rijetko da jedan umjetnik istovremeno priredi slikarsku i književnu izložbu. A oboje je njegovo djelo. Dakle, jako rijetko, ali to zahtjeva jednu ogromnu raskoš u književnom, odnosno umjetničkom talentu. Kako slika može utjecati na književnost? Nikako. Prije može književnost utjecati na slikarstvo. Jer je književnost manje eksplicitna, manje, ona ima dubine iz kojih može da se napravi određena inspiracija za sliku. Znači, mnogo je teže napraviti inspiraciju u slici za književnost. Zato što je slika finalni proizvod od književnosti. Znači, slika je neka vrsta detaljnije poruke umjetnosti od književnosti. I zato bi značilo, kada biste iz slike pravili književnost, to bi značilo vraćanje unazad. Znači, opet, nešto što je slikar izbacio iz svoje duše na zid, odnosno na platno ili na sliku, znači, vraćati ga u riječ značilo bi vraćati ga nazad, skidati ga sa platna, vraćati ga nazad. Tako da je pravac koji može se negdje pronaći jeste, znači, iz književnosti u sliku, a skoro nemoguće po meni, iz slike u književnost. A postoji mogućnost, kao što sam naveo primjer, da se nezavisno razvijaju jedno od drugih. Recimo, naš umjetnik Fatmir Bači kaže da on slika kad se umori od književnosti. Dakle,
on, što je meni potpuno logično, jer su to različite, to kao kad, na primjer, se, ne znam, čitajući odmarate od fizičkog rada ili fizičkim sportom se odmarate od mentalnog zamora i tako dalje. Dakle, on kaže da on, kad potpuno mu stane mozak u kreaciji pisanja, proradi mu talenat, odnosno inspiracija za slikanje. To je njegovo iskustvo i meni je to potpuno logično. Meni je to potpuno logično, tako da ćemo imati, znači, za nepunu nedjelju dana, sljedećeg petka, imat ćemo, dakle, tu izložbu i književno veče, odnosno promociju knjige. To je nešto, mislim, vrlo, vrlo kvalitetno, izuzetno, ko želi može doći da to vidi. Dakle, to je neki, da kažemo, načelni odnos književnosti i slike, ali se oni uglavnom se oni razvijaju odvojeno i oni su postavljeni u pogledu umjetnika u neku vrstu konkurentskog odnosa. Pa ono, književnici sebe smatraju vrijednim, slikari sebe, eto, ja sam se već izjasnio da ne ponavljam, ali svakako su to različite kolone. Da li još neko želi? Izvolite. Evo da vidite. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Moje pitanje je da li umjetnička djela, konkretnije književnost, sigurno da imaju posljedice svoje. Kad kažem posljedice, ne mora da znači da su to negativne posljedice, već mogu da budu i pozitivne. E sad, recimo, ako dok ste govorili, sjetila sam se primjera Jadi mladog Wertera od njemačkog književnika koji je izazvao samoubistva u Njemačkoj nakon što je književnik objavio tu knjigu, povećao se broj samoubistava. Da li te posljedice, recimo u ovom slučaju negativne, utiču da to umjetničko djelo bude manje vrijedno, da bude manjkavo ili da uopće bude umjetničkim djelom? Dakle, hvala. Umjetničko djelo je, evo, po onome što smo kazali, od elemenata umjetničkog djela, od etike, estetike, mudrosti i emocije. Znači, čak sva ta četiri elementa, ma koliko sadržavali u sebi principijelnu objektivnost, oni su uvijek u umjetničkom dijelu i subjektivni. Znači, ipak književno dijelo će biti odraz etike autora, a ne neke fantastične idealne etike. Biće odraz estetike autora, autorove duše. Biće odraz mudrosti. I na koncu odraza emocije, kakva gotovna bila, jer kad kažem emocija, to su ne misli uvijek na pozitivnu emociju. Dakle, drugo, različiti duhovni miljeji i daju plodove onog što može to društvo i njegova duhovnost da proizvede. Dakle, to je nesporno. E sada, znači, može biti da, recimo, određena emocija koja nije afirmativna, koja nije uvijek posticajna, nije optimistička, može biti depresivna. Vi imate, znači, imate autore koje Jean-Paul Sartre, na primjer, njega kad čitate, on ima i književno djelo koje zove Muka, stvarno vam je muka ili mučnina kad čitate to. Naravno, on ima dubine i mudrosne i tako dalje, ali nije lako u njih prodrijeti. Ali to je odraz njegovih muka kroz koje on prolazio i on ne može svoje djelo da oslobodi od sebe. Znači, djelo je ono, kuće kruškano pod krušku, znači, ono pada ispod njega, jel? I primjer koji ste također naveli, on može biti izraz da djelo ima u sebi posticajnu mogućnost te vrste, negativne, destruktivne, jel? U ovom slučaju suicidne, jel? Ali može biti i da je pogrešno shvaćeno. Dakle, i to se veoma često dešava. Ne govorim o konkretnom slučaju, već o pojavama koje postoje. Jednostavno, na primjer, ponekad se, nisam se previše time bavio, ali ponekad sam klizao u neku vrstu književnih kritika i ja sam sasvim drugačije doživljavao i mnoga književna djela. Vi ako čitate Camusa isto,
Isto imate površno čitanje njegovog romana Stranac, vas tjera na to da u stvari površno zaključite razočarenja, kriminal, zločin i tako dalje, zbog okolnosti u kojima se nalaziš i tako dalje. Međutim, nijanse, poruke su sakrivene, one nisu baš tako vidljive, moraš malo da ih potražiš, na primjer, njemu dolazi onaj sveštenik pred smrtnu kaznu u zatvoru da ga ispovijedi, kako je to u katoličanstvu, jeli? I on kaže, neću, idi, ne trebaš mi ništa. I sad to sve izgleda tako grubo, kao da je sad on neki bandit, neki kriminalac koji nema ni duše, ne zanima ga ništa i tako dalje. I onda on kaže, zašto? Kaže, dolaziš kasno. E sada, za pametnog čitaoca, tu je kvaka. On u stvari napada crkvu. Što ga nisu odgajali, nego mu dolaze kad treba da ide na vješala. Šta ćeš mi sad? Drugim riječima, vjera mi je trebala kao djetetu da me podigne da ja ne budem ubica. To je poruka romana. A dok čitaš ovako, ono, ispade čovjek, ono, tamo sjedio nervozan, udarilo ga sunce, on izvadio pištolj, ljubio čovjeka, iznerviralo ga sunce, na primjer. To tako izgleda površno, jel? Međutim, nije tako. Kod Šekspira je to još, da kažem, skrivenije. Većina, i kroz školu dok ste išli, Romeo, Julija i tako, to je bila, tumači se kao neka promocija ljubavi. Ma kakva crna ljubav gdje se umire? Kakva promocija? Šta, potrovali se od ljubavi i sad to je kao umjetničko dijelo u kome se glorifikuje ljubav, svašta. Šta treba, ako se god zaljubi, da se kokne, jel, mislim, kakva mi je to umjetnost, crna umjetnost? To nema veze. To je pogrešno čitanje umjetnosti. Naprotiv, Šekspir tu šalje drugu poruku. Nema idolatrije, nema obožavanja, ničega pa ni ljubavi prema ljudskom biću. Jer ako počneš da ga obožavaš, stradaš. To je poruka Šekspirova. Nijedan nastavnik nije skapirao, nego nam pričaju neku priču i tako dalje. Prema tome, umjetnost hoće svoj jezik čitanja. I mudrost samo razumiju mudri. Mudrost ne razumiju glupi ili prosječni. Estetiku samo razumiju oni koji imaju senzore za estetiku. I tako dalje. Etiku i sve ostalo. Prema tome to, mislim, onako zbrda zdola govorim, ali u svim velikim umjetničkim djelima ćete naći to. Kod Tolstoja, kod Dostojevskog, kod Gogolja, kod svih ćete naći duboku duhovnu, etičku poruku, savjet i promoći onog što je dobro. Ako niste površni. Ako ste površni, onda ćete to gledati ovako kao nešto i zaključit ćete, odnosno donijet ćete pogrešan zaključak. Je li vam sad malo lakše? E, tako. Tako da ni jadi tog mladog Verdena nisu baš toliko veliki jadi, ako i pravilno razumijete. Ima li još neko? Recite. Salamu alejkum. Mene zanima samo jedno, nemam pitanja, ali me zanima vaše mišljenje. Vezano za temu rad i talenat. Jer imamo, na primjer, dete koje je talentovano i ne radi na svom talentu. I sa druge strane imamo dete koje redovno uči i bori se za to, ali nema talenat. Eto, zanima me samo što mislite o tom. To su dva belaja, nažalost, dva promašaja. Naravno, bolji je promašaj ili bolja je situacija kad neko nije talentovan, ali se bori, on će postići nešto. Onaj ko je talentovan, a zapustio talent, on će ostati ništa. Naša čaršija je puna talenata koji su onako po trotuaru igraju klikera. I koriste svoje talente za šeganje i provokaciju svojih sagovornika. Tako da je, to je u stvari ilustracija, to što ste kazali, ilustracija naših promašaja. Dakle, forsirati netalenat je gubljenje vremena. Naravno, ono može dati određene rezultate, sad zavisi u čemu, u umjetnosti je to gubljenje vremena. Jer umjetnost zahtjeva mnogo vremena. Ali, recimo, za neke stvari to nije strašno, mislim, u poslu i tako dalje, mislim, nauči se to, naučite ono, vježbaš, uzmeš kuće pa ga vježbaš, ono, nauči da ti donese čizmu, da ti ovo, da ti ono, mislim,
Uvijek će učenje i vježbanje je bolje od dokonluka, pa makar bilo i promašeno. Ali kad je umjetnost u pitanju, i ne samo umjetnost, nego i profesija, jako je važno, a to nije uopšte teško, samo treba biti prema sebi objektivni i malo treba čitati sebe. To se lako vidi šta ti ide, šta ti ne ide. I naravno uz neke okvire konsultacije, to se popriča se s pametnijim, priča se, ode se kod, jer pazite, ako hoćete trenirati fudbal, nemojte sami odlučivati da ste talentirani, idite kod trenera. I on će odmah vidjeti da li su vam obje lijeve ili obje desne noge ili patike, ili da li ste za fudbal ili isto tako za sve ostalo. Oni, ko je majstor, on odmah vidi što, znači odmah vidiš da li je ovaj, talentovan neko ili ne, onaj ko je za to majstor ili umjetnik. Tako da odete fino i saznate odmah i ne gurate na silu zato što je, ne znam, mama željela da bude to, pa nije uspjela sad preko kćerke, hoće svoj kompleks da liječi i upropasti dijete. Dakle, treba prosto objektivno sagledati, konsultirati se ko zna ko je na tom polju i onda se to tako lako riješi. Ok. Ima li još pitanja? U redu je, toliko za danas, vidimo se.